mislila da nam je trebao ured glavnog državnog, ured europskog državnog, europskog odvjetnika. Kaže, neke zemlje ga nemaju, upitno je da smo mi to trebali, to je bila politička odluka. Pa, ako jedna država Europske unije treba imati ured glavnog europskog tužitelja, onda to treba imati Republika Hrvatska. Čak bi sjedište tog ureda trebalo biti upravo ovdje u Hrvatskoj, u Zagrebu, jer smo sigurno jedna od najkorumpiranijih, nažalost, zemalja Europske unije, a ta korupcija se prvenstveno veže za političke elite. I vjerujte mi, puno afera ne bi ni izašle što se tiče našeg DORH-a i USKOK-a da nije bilo europskog tužitelja koji je pravovremeno reagirao, tako da nažalost nekad moraju ovakve institucije uvesti reda u naše društvo, jer očigledno vladajuća većina to nije